Na dobrim temeljima može se početi graditi. Zato smo hrabro i odlučno ušli u promjene, a promjene zahtijevaju puno reda i jako puno rada. Sanirali smo naslijeđene dugove, od brodogradilišta preko zdravstva pa sve do restrukturiranja prezaduženih javnih poduzeća i tvrtki u državnom vlasništvu. U godinu i pol dana lista poreznih dužnika je manja za 14.479 obveznika, a ukupni dug smanjen za preko 7,5 milijardi kuna. Do sada je pozitivno riješeno 1215 zahtjeva za pokretanje postupka predstečajne nagodbe, čime je spašeno 21.230 radnih mjesta. Provedena je i fiskalizacija kojom je uveden red u plaćanje gotovinom. Zahvaljujući svim ovim mjerama, nelikvidnost je smanjena s 44,6 na 33 milijarde kuna. Snizili smo i stope PDV-a u turizmu i ugostiteljstvu s 25 na 13%, a iza nas su dvije uspješne turističke sezone. Poduzetnici koji investiraju su oslobođeni plaćanja poreza na dobit, a ažuriran je i registar parafiskalnih nameta, pa su shodno tome ukinuta 52 nameta u iznosu 380 milijuna kuna. Zaustavili smo isplatu plaća bez doprinosa, a neisplata plaća postala je kazneno djelo. Također je podignut iznos minimalne plaće na 3000 kuna, kao i iznos mjesečnog neoporezivog odbitka. Zakonom o potrošačkom kreditiranju stali smo na kraj samovolji banaka, tako da je prosječna kamata za kredite u švicarcima smanjena za 30%. Izmjenama zakona o porezu na dobit omogućeno je bankama da otpišu dio stambenog kredita građanima koji su u financijskim problemima za stan u kojim žive i kojim je jedina nekretnina. Također, omogućeno je tvrtkama da otpišu dug građana za neplaćene račune u iznosima do 2000 kuna, bez provođenja ovrhe.